أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Love is everywhere, so much peace. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويدل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. صدق الله العظيم. Dragi vjernici, u ovom mubarek mjesecu Ramazanu, na samom početku srdačno vas selamim i upućujem izuzetno lijepe riječi Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Selam je pozdrav mira, pozdrav dženneta, vjernički pozdrav koji dopire do naših srca. Stoga i ovo predavanje večeras koje je naslovljeno Govorite ljudima lijepe riječi ima za cilj poticaj da kao vjernici budemo prepoznatljivi sa lijepim riječima, da kao vjernici svjedočimo danas posebno kada u velikoj mjeri itekako smo svjesni značaja komunikacije, šta to znači lijepo govoriti, odnosno da ljudi koji znaju komunicirati, voditi dijalog, da su posebni ljudi, a to su svakako vjernici. Jedna mudra izreka kaže: progovori da vidim ko si. Naravno, ajeti koje smo citirali, uzvišeni gospodar nas postiče na lijepu riječ. Ajeti sure Ibrahim svakako u nastavku ćemo primijetiti ili vidjeti značaj lijepe riječi. Mnogo je kuranskih ajeta koje nas opredjeljuju, usmjeravaju i nadahnju da budemo od onih koji će znati govoriti lijepe riječi. Zašto lijepa riječ? Lijepa riječ je upravo komponenta ili sastavni dio vjernika, njegova vjerovanja, njegova usmjerenja, njegova uvjerenja. Jer u mjesecu Ramazanu, kada upravo pronalazimo poticaj da što više činimo ibadet, upravo u noći Kadr ta lijepa riječ, najljepša riječ, Božji govor, upravo u noći Kadr stiže do poslanika alejhi selama. Riječi Ikre svakako na prepoznatljiv način nas usmjeravaju šta je Božja riječ. Božja riječ je najljepši govor ili najljepša riječ, kako uzvišeni kaže: Allahu nezele ahsen al hadithi kitabe mutešabihem methani. Allah objavljuje najljepši govor. Zato se vjernici trude upravo da što više svoje riječi usklade sa Božjim riječima. Vjernici se trude da budu svjesni kuranskih ajeta gdje uzvišeni Allah nas podstiče da budemo od onih koji će lijepo govoriti. Uzvišeni Allah kaže: وَكُولُ لِنَّاسِ حُسْنَا. Govori ljudima lijepe riječi. Ovdje nas uzvišeni gospodar upravo usmjerava da kada vršimo razgovor sa ljudima, da ih znamo savjetovati, da znamo naređivati dobra djela,
da znamo tražiti od istih da se klone ružnih dijela, da učimo druge kako komunicirati, kako voditi dijalog, kako biti vedra lica, kako i na koji način pri susretu sa vjernikom muslimanom se ophoditi. Naravno, ne mogu svi ljudi biti na istom potrebnom nivou, ali upravo u razvijanju našeg dobročinstva mi se trudimo da prema stvorenjima upućujemo lijepe riječi, jer nas uzvišeni i gospodar uči i sa sljedbenicima knjige raspravljaj na najljepši način. Svaki čovjek treba da koristi lijepe riječi, da čini korisna djela, da izbjegava sve ono što je razvratno i što je ružno. Naravno, treba da bude blag, treba da bude širokogrudan i treba pri sebi imati lijepo ponašanje. Naravno, lijepim riječima smatra se savjetovanje ljudi da budu bliski gospodaru, da obavljaju namaz, jer se tako usmjeravaju ka gospodaru. Mi kada govorimo o lijepim riječima, prije svega smo svjesni da najljepše riječi su la ilaha illallah, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Men kale la ilaha illallah muhlisan dakhala al-jannah." Kale vama ihlasuha, kale entahđuzehu en meharim illa. Ko kaže iskreno, la ilahe illallah, ući će u džennet. Neko upita u čemu se ogleda ta iskrenost, u tome da ga spriječi da radi ono što je zabranjeno. La ilahe illallah je svakako potvrda našeg šehadeta, potvrda tevhida našeg, i mi se upravo trudimo prije svega da budemo svjesni da bez la ilahe illallah nema lijepa ponašanja, da kroz la ilahe illallah se učimo lijepo govoriti. Zamislimo na trenutak situaciju gdje uzvišeni Allah naređuje Musau alejhi selamu i njegovu bratu Harunu, pa mu kaže faraonu: blagim riječima govorite. U tim trenucima faraon je bio tiranin, bio je onaj koji je itekako ogrezao u zlu. Međutim, upravo u tim trenucima smo itekako svjesni da onaj ko se ljudima obraća nije bolji od Musa i Haruna, a griješnim kojim se obraća nije gori od faraona, pa im je i pored toga Allah naredio da faraonu govore samo blage riječi. Upravo na ovaj način nas uzvišeni Allah usmjerava da bez obzira sa druge strane o kakvoj ličnosti je riječ, koliko je ogrezla u zlu, koliko je ogrezla u grijehu, mi smo u obavezi također govoriti lijepo. Jer uzvišeni Allah nas također usmjerava i postiče: وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ. Dobro i zlo nisu isto. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ. اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. Kaže gospodar: zlo dobrim uzvrati, pa će ti dušmanin tvoj odjednom prisni prijatelj postati. Uzvišeni gospodar kaže: وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ. A ko govori ljepše od onoga koji Allahu poziva? Naravno, mi kao vjernici, kada pozivamo Allahu, posebno u ovom mubarek mjesecu Ramazanu, za kojeg zasigurno možemo kazati da je to i mjesec lijepe riječi, jer se trudimo prije svega biti svjesni da svaka naša izgovorana riječ ima efekat i na naš post. Zato se trudimo da prije svega čuvajući post pri sebi imamo samo lijepe riječi. Jer ajeti koji su citirani u samom uvodu, gdje uzvišeni gospodar kaže: bismillah, elem tere kejfe daraballahu meselen kelimeten tajjibeten kešeđeretin tajjibetin asluha thabitu wa fer'uha fisema. Kaže gospodar: zar ne vidiš kako Allah navodi primjer lijepe riječi, kao lijepo drvo, korijen mu je čvrsto u zemlji, a grane visoko prema nebu. Ono daje tu ti ukuleha kulle hinim bi izni rabbiha, daje plod u svako doba koje gospodar odredi. Svakako ovdje kada je u pitanju lijepa riječ, uzvišeni gospodar nam vrlo slikovito
oslikava kolika je težina ili važnost lijepe riječi, gdje je korijenje čvrsto u zemlji, grane visoko prema nebu i lijepa riječ daje plod u svako doba koje Allah odredi. Naravno, ružna riječ, kako kaže gospodar, je poput ružna stabla ili drveta, čije korijenje je na površini zemlje, a imali takvom opstanka. Naravno, kada je u pitanju sam poticaj vjernika, prije svega se trudi da govori lijepe riječi, da izbjegava ružne riječi, jer ružnoj riječi opstanka nema, kako kaže uzvišeni gospodar. وَمَثَلُ كَلِمَةٍ حَبِيثَةٍ كَشَجَرَةٍ حَبِيثَةٍ اجْتُثَّتْ مِنْ فَوْقِهَا مَا لَهَا مِنْ أَرْضِ الْقَرَارِ. Kaže gospodar da će nadahnuti u sebi tullahu lezine amenu bil kauli sabiti fil hajati dunja wa fil ahire. Va yudillullahu zalimina wa jefa'lullahu ma ješa. A Allah uzvišeni kaže da će podstaknuti ili nadahnuti riječu vjernike na ovom prolaznom i na budućem svijetu. Tako da kada sretnemo vjernika koji je čvrst u svom uvjerenju, čvrst u svojoj prolaznosti, svjesnosti da svaka izgovorena riječ ima svoju težinu, da svaka izgovorena riječ je sadaka, da ponekada ne pridajemo važnost tim lijepim, dobrim riječima, ali na sudnjem danu će se čovjek pojaviti, a i za njega gomila ili veliko brdo sevapa dobrih dijela. Između ostalih tu su sadržane i lijepe riječi koje znamo uputiti svome bratu, koje znamo uputiti svome djetetu. Kaže poslanik alejhi selam, govorite ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori ono što je dobro ili neka šuti. Zamislimo samo na trenutak kada bismo razmišljali o ovim riječima poslanika alejhi selama, kakva bi ili kakvi bi odnosi danas bili među vjernicima. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori ono što je lijepo, što je dobro ili neka šuti. Mnogo je, nažalost, riječi koje ne prate djela. Kako kaže gospodar, o vjernici, ja ju helevina amenu limeta kulune mala tef'alun, ne govorite ono što ne radite. Da bi riječ imala snagu, da bi bila autentična, da bi bila argumentirana, neophodno ili potrebna su djela koja stoje iza te riječi. Naravno, poslanik alejhi selam upravo nas postiče da naše nadahnuće u našoj riječi bude naša vjera, jer to je opisano također u jednom kuranskom ajetu. Oni su bili nadahnuti da govore lijepe riječi. Bili su nadahnuti da upravo budu na pravome putu. Mi molimo, naravno, gospodara, gdje je to naše nadahnuće? Kada je u pitanju poticaj, evo, Mubarek, mjesec Ramazan, lijepe riječi. Kada smo posljednji put kazali, izgovorili lijepu riječ upućenu svojoj supruzi, svome djetetu, svome komšiji, svome prijatelju, kada smo i na koji način reagirali također kada su nama upućene ružne riječi, znajući da svakako te i takve nemaju opstanka na ovom svijetu. Četiri riječi na koje također večeras želim istaknuti posebnu pažnju kako bi ih naučili u svakodnevnici našoj imati, između ostalih: izvolite, molim, oprostite, hvala. Kada i na koji način mi ove četiri riječi koristimo? Da li smo učeni, naučeni da se zahvalimo na nimetu blagodati koju nam prije svega ima pri sebi onaj naš prijatelj? Da li smo i na koji način, kada smo prešli potrebnu crtu pristojnosti, kazali oprostite? Naravno, i sljedeća priča prije svega ima za cilj ili poticaj da nas usmjeri kako i na koji način su naši velikani razmišljali ili govorili jedan o drugom. Naime, zabilježeno je da je u Stambolu bila dva učena, pobožna insana,
dva imama, imam Mahmud i Abdul Međid. Stoga jedne prilike sultan Ahmed odluči da im uruči poklon. Međutim, kada je poslao svoga izaslanika imamo Mahmudu, isti je odbio poklon. Bilo ga je stid, bilo mu je nezgodno primiti poklon od sultana. Naravno, sultan je bio povrijeđen, uvrijeđen. Nedugo zatim pozvao je Abdul Međida i također mu ponudio poklon koji je isti odmah prihvatio. Kada ga je upitao zašto je imam Mahmud odbio, on je odgovorio na sljedeći način. Uvaženi sultan, on je poput, kaže, džennetske ptičice i on na ovom svijetu nema potrebe bojeći se bilo koji zalogaj da uzme da to će oskrnaviti njegovo ponašanje, odnosno njegov džennetski osjećaj, njegov džennetski napitak. Kada je sultan pozvao imami Mahmuda, također želeći prije svega da čuje njegovo obrazloženje zašto je imam Abdul Međid prihvatio poklon, a istovremeno on nije, odgovorio mu je da je Abdul Međid okean, more znanja, tako da i ona kapljica, ukoliko padne nečisti u to more, ona se neće ni primijetiti. Šta govori ova priča ili ovo kazivanje o dva imama, o imamu Mahmudu, odnosno Abdul Međidu? Na koji način su jedan prema drugome imali lijepo mišljenje? Kako i na koji način su jedan o drugom lijepo govorili? Stoga i naša obaveza da iz ove kratkog kazivanja prije svega znamo lijepo misliti, znamo lijepo govoriti jedan o drugome. Zašto? Zato što prije svega na taj način se učimo da govorimo lijepe riječi. Na taj način se učimo da iz našeg riječnika potisnemo ružan govor. Naravno, živimo u vremenu kada ćemo bilo putem medija, bilo u javnom prostoru, sve više biti u prilici slušati ružan govor ili čak nedostatak lijepe komunikacije. Zato je naša obaveza u ovom mubarek mjesecu Ramazanu da, ako Bog da, prije svega shvatimo, ukoliko želimo biti uspješni i ukoliko želimo da budemo radost drugima, a ne mučenje, onda se moramo učiti govoriti lijepe riječi. Molimo gospodara uzvišenog i završit ćemo sa sljedećim kuranskim riječima, da budemo itekako svjesni značaja lijepe riječi, gdje uzvišeni kaže ilehi jasadul kelimu tajibu i kaže k njemu uzvišenom dižu se lijepe riječi. Mi molimo gospodara da budemo svjesni da se našem gospodaru dižu naše lijepe riječi, da je svaka naša lijepa riječ dobro djelo, a u mubarek mjesecu Ramazanu svjesni smo da se dobra djela itekako mnogostruko uvećavaju. Zato u ovom mubarek mjesecu Ramazanu, pored prve objave, prve Božje riječi ikre, mi učimo da govorimo lijepe riječi, da budemo prepoznatljivi po lijepoj riječi, da budemo svjesni kuranskih ajeta, da je lijepa riječ korijenje čvrsto u zemlji, grane visoko prema nebu, daje plod u svako doba koje gospodar odredi. Neka uzvišeni bude zadovoljan sa nama, neka budemo od onih koji su učtivi, kulturni, od onih koji su nosioci lijepe riječi, odnosno Kur'ana časnog. Neka nas Allah na tom putu pomogne. Bez njegove pomoći mi ne možemo uspjeti. Amin. Ja rabbil alemin. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. Allahu, u Tvoje ime sam postio, u Tebe vjerujem, u Tebe se uzdam i Tvojim blagodatima se iftarim.